Neki ljudi na Bibliju smatraju samo kao na knjigu izraelske istorije ili mitologije. Međutim, Biblija je najstarija knjiga na svijetu, koju su u različito vrijeme napisali deseci ljudi različitih zanimanja i starosti preko 1600 godina. Ono što je još iznenađujuće je da je sve što je napisano tokom 1600 godina povezano kao proročanstvo i ispunjenje. Među biblijskim zapisima proučimo proročanstvo o kralju Kiru i njegovom ispunjenju. Kralj Kir je bio osnivač Perzijskog carstva i osvajač Orijenta. Pogledajmo njegovo veliko postignuće zapisano u Bibliji. Ovako zbori Kir, car Perzije. Gospod, Bog neba, predložio mi je sva kraljevstva zemlje, i neka pođe u Jerusalim, koji je u Judeji, i neka gradi hram Gospoda, Boga Izraela. Zašto je Kir, kralj Perzije, hvalio Boga Izraela i oslobodio Izraelce? Kralj Kir je vidio svoje ime zapisano u knjizi Isaije, koja je bila napisana oko 170 godina prije nego što je oslobodio Izraelce. Ovako Gospod veli svome pomazaniku, Kiru, njemu čiju sam desnicu prihvatio je da pokori narode pred sobom. Pružit ću ti blago tame, sve riznice podrobno skrivene, da spoznaš da sam ja, Gospod, Bog Izraela, onaj koji će te pozvati imenom. Kralj Kir je shvatio da mu je Bog pomogao da osvoji Babilon, a zatim je oslobodio Izraelce kako je prorečeno u Bibliji. Kao rezultat toga, kralja Kira ljudi još uvijek hvale kao drevnog monarha koji je oslobodio robove i priznao pravo na slobodu vjeroispovijesti. Biblija je također prorekla Isusovo rođenje kao djeteta oko 700 godina prije njegovog dolaska na zemlju. Gle, djevica će zatrudnjeti i roditi sina, nadjenut će mu ime Emanuel. Prema ovom proročanstvu, Bog je rođen kao Isus kroz tijelo djevice Marije. Štaviše, Biblija je detaljno predvidjela kako će Isus patiti. Bio je prezren i ljudi su ga odbacili. No, on je proboden zbog naših grijeha. On je smrvljen zbog naših prijestupa. Na njemu je završila kazna koja nama dade mir i mi smo iscijeljeni njegovim ranama. Prema ovom proročanstvu, Isus je bio proboden kopljem i bičevan. Iako ljudi nisu razumjeli biblijska proročanstva kada su bila zapisana, sva su se ispunila. Stoga nas Biblija upozorava da se prema proročanstvima ne odnosimo s prezirom. To je zato što se ne možemo spasti ako preziremo biblijska proročanstva. Kao što su se mnoga proročanstva ispunila tačno onako kako je napisano, tako će se sva proročanstva koja su preostala ostvariti bez greške. Bit će velikih potresa, bit će gladi i pomora na raznim mjestima. Bit će strahota i velikih znakova s neba. Biblija nam govori da moramo pobjeći u Sion kako bismo se spasili kada dođu posljednja velika katastrofa i uništenje. Skupljajte se, dignite znamenje i krenite u Sion. Dajte se u bijeg na sigurno. Jer ja donosim nevolju sa sjevera, razaranje grozno. Sion, gdje se slave Božji praznici, mjesto je utočišta i spasenja koje nam je Bog obećao. Svjetsko misijsko društvo Crkva Božja je jedina crkva na svijetu koja slavi Božje praznike prema učenju Biblije, to je Sion.
Razlog zašto crkva Božja postaje mjesto utočišta i spasenja je zato što sam Bog tamo prebiva u tijelu i uči svoj narod istini. Svako proročanstvo Biblije mora se ispuniti bez greške. Vjerujte apsolutno u proročanstva Biblije i primite blagoslov spasenja u crkvi Božjoj koja slavi Božje praznike.